Da li primjećujete na cestama Zagreba sve više migranata? Da, apsolutno. Jeste se sjećate sigurno Zagreba? Ne. Ne, i vrlo je neugodno i već na večer u 9 sati nije ugodno hodati po gradu jer neprekidno prvo nas napadaju ovi sa biciklima, dostavljači koje kakvi, a i inače, i ne. Kako komentirate ovu najnoviji sukob, to jest eskalaciju od neki dan na granici s BiH? Božinović se požalio na rad policije bosansko-hercegovačke, loptaju se, tu su bili neki hici, to sve skupa izgleda ozbiljnije i dramatičnije iz dana u dan. Pa tak i je zapravo, ne, situacija je sigurno loša, čim toliko puno ljudi dolazi u nepoznato, bez dokumenata, ne znaju što ih čeka, uopće to nije njihov, kak bi rekla, njihovo okruženje u kojoj bi oni znali živjeti. Uopće ne znam zašto mladi ljudi od 20 ili 30 godina dolaze ovdje. Kako komentirate pucanje neki dan na granici i sve veću eskalaciju, kako i Božinović kaže da je sve veća eskalacija? Ko je pucao? Ne znam ko je pucao, ali je pucao. Nisam ja ko je pucao, pričaju da je neko pucao. Znači vama ne smetaju ni migranti, ni pucnjava, ni... Što bi mi ljudi smetali, nikakvi. A pucnjava ili vam smeta? Pa smeta mi, po ne bi trebalo biti toga, da. Da li mislite da treba poslati vojsku na granicu ili ne? Pa ne znam stvarno, možda bi, možda ne bi. Ne sviđa mi se što nema suradnje između Bosne i nas. A ovo drugo s migrantima, pa to je velik pritisak, ali ljudi negdje moraju. A zašto recimo ti migranti iz Pakistana ne idu u Ujedinjene Arapske Emirate ili neku tamo zemlju gdje već je njihov sustav vrijednosti, njihova vjera, zašto svi idu prema zapadu? Zašto mi idemo u Švicarsku, Njemačku, Irsku, za tako i on? Da li mislite da migranti kad negdje dođu mogu se integrirati i prihvatiti sustav vrijednosti gdje su došli ili malo pomalo nameću svoj sustav vrijednosti? Pa mislim da mogu prihvatiti ako im i šta imaju u glavi. Mislim da smo postali jednostavno zemlja koja benevolentno prihvaća sve stvari koje nam Europska unija nudi i držimo to, a ne vodimo računa o našem identitetu. Pogledajte kako izgleda grad, pogledajte kako izgleda, pun je razno raznih čudnih ljudi. Da li primjećujete u Zagrebu sve više migranata? Da. Pa cijeli svijet je u jednom košmaru. To je davno porečeno, dolazi 14-ica, to su Božji plan. Da li mislite da će u Zagreb dolaziti sve više i više migranata? Sad da će se... Da li mislite da će u Zagreb dolaziti sve više i više migranata? Da. Ma ako ih pustimo. Ili mislite da se oni mogu integrirati ili nam naviču svoj sustav vrijednosti? Samo ako im se pruže uvjeti da se oni malo prave. Jel mislite da će se integrirati ili ne? Kad gledamo snimke od zadnjih mjesec dana, Slunj, bosansko-hercegovačka granica, kampovi, uglavnom je riječ o skupinama mladića, rijetko kad se vidi neka majka. Kako to da samo dolaze mladići između 20 i 30 godina koji imaju nešto keša, neku karticu i mobitel? Kako to? Da. To se, ovo je jedno pitanje na koje ja ne mogu odgovoriti, ali poznavajući koliko toliko njihovu kulturu, obično muškarci idu prije pa onda kasnije pozovu obitelji.